Samo 50 metara od mjesta na kojem se sve odigralo, Alen Kocić danas prepričava što se dogodilo u središtu Nove Gradiške između njega i Marijana Žužića, supruga predsjednice udruge Hrabro dijete Jasminke Žužić. Kocić ističe kako ga je Žužić verbalno napao zbog parkiranja u blizini njihove kuće, spominjanja njegove obitelji u medijima, a potom mu se unio u lice. Tu je krenulo naguravanje i onda smo se na kraju potukli. Onda je on mene srušio, dobio sam ščakom u glavu i vjerojatno uho je od asfalta, imam 4 šava. Uostalom, on je jači od mene, mislim, to nije sporno. Jo? Tako da, ispalo je da on stalno govori da ja njega provociram. Ovo je nije prvi put sada on mene provocira, on je mene već jednom u kafiću provocirao. Razloge koje mu je Žužić naveo u verbalnom okršaju smatra trivijalnim, te sumnja kako je motiv napada nešto drugo. Čini mi se da oni pravno više nemaju nikakvih mogućnosti kako dokaza sa Đanine strane i sa moje strane još postoji dokaza, to je u DORH-u sve. Znači, pošto su ispucali sve oni neke pravne svoje mogućnosti, prešli su na fizički obračun. Da je fizičkog okršaja bilo osim tragova na Kocićevu licu, svjedoče i u policiji, tek osnovnim informacijama o ovom događaju. Možemo potvrditi u Novoj Gradiški oko 12 sati. Do narušavanja je došlo na način da su dvojica muškaraca u dobi od 51 i 42 godine došli prvo u verbalni, a potom i fizički sukob. Što se policije tiče, dakle, postoje elementi prekršaja narušavanja reda i mira i protiv obodvojice muškaraca policija će podnijeti optužni prijedlog prekršajnom sudu u Novoj Gradiški. Na službenim prijavama sve bi moglo i ostati jer Kocić, kako ističe, nema namjeru podnositi privatnu tužbu protiv Žužića. Drugi sudionik sukoba, Marijan Žužić, za jedan internetski portal izjavio je kako je konstantno izložen Kocićevim provokacijama, te da je u ovom slučaju on prvi napadnut nakon čega je uzvratio, a Kocić izvukao deblji kraj.